Tvoj je rođendan. Super! Ovo je šaljiva čestitka za tebe. Čestitam ti što zaista izgledaš dobro za svoje godine. E sad si došao u doba kada se svemu čudiš. Pitaš se gdje si parkirao auto, pitaš se gdje si ostavio mobitel, pitaš se gdje su ti naočale, pitaš se koji je danas dan. Sretan ti rođendan!